Pada mi na pamet ovo što je sada trend u cijeloj Hrvatskoj, vjerojatno i u svijetu, da su mladi noću u teretanama, da se mora odraditi nešto i da je sve postalo samo to-do lista i stavljanje kvačica. Što mislite o tome? Pa evo, mislim, dok si mlad misliš da možeš sve i stvarno možeš sve, ali evo tada trošite onu esencijalnu energiju o kojoj sam pričala, koja se ne može obnoviti. I ako stvarno gubiš noć da bi radio tjelovježbu, znači to je totalno suprotno od svakog prirodnog procesa. Ti toliko sebi digneš adrenalin i kortizol u vrijeme kad ti treba melatonin i kad se trebaš obnavljati i regenerirati, da zapravo tijelu stvaraš jedno zbunjeno stanje. Kad si mlad, to nećeš doživjeti kao neki problem. Ali to dođe na naplatu.